Dva tjedna nakon velikog požara u kojem su izgorjela 22 broda na Medulinskoj se rivi nalazi pravo groblje izgorenih brodova, a ružan prizor upotpunjuje i jaki smrad izgorjele plastike. Zbog velikog interesa danas su s najnovijim saznanjima javnost upoznali načelnik Medulina Ivan Kirac, ravnatelj Lučke uprave Pula Dalibor Brnos i lučka kapetanica Dolores Brenko-Škerjanc. U konačnici, prema zadnjim informacijama, imamo 22 plovila koja su u potpunosti izgorila i potopila se. Imamo dva plovila koja su lakše oštećena, a nisu se potopila. U stvari teže oštećena, nisu se potopila. Imamo 6 plovila koji su lakše oštećeni. Nama je u ovom trenutku cilj i glavni prioritet čim prije osposobiti luku otvorenu za javni promet za normalno funkcioniranje prometa. Nakon saniranja požara postavljene su upijajuće brane. Područje onečišćenja je suženo, a cilj ga je potpuno sanirati, kao i molove, infrastrukturu i sidrene sustave. Zbrinjavanje uništenih plovila jest pod ingerencijom njihovih vlasnika, ali u ovakvim izvanrednim situacijama zbog sigurnosti luke, lučka kapetanija zadužila je lučku upravu da direktno ukloni brodove iz mora, što su oni i učinili. U moru je ostao tek jedan brod koji će se danas izvaditi. A što se tiče samih pontona, oni bi već mogli drugi tjedan biti spremni za privez plovila, nažalost neće imati infrastrukturu. Voda je tu, ali struja, ormarić i taj dio se još mora riješiti. Što se tiče troškova, neki su pitali i za troškove. Sve troškove do ovog trenutka koje smo imali, koje je lučka uprava imala da bi se luka osposobila za javni promet, za normalno funkcioniranje luke, te troškove će pokriti lučka uprava Pula. Nešto sama, nešto sa Istarskom županijom, nešto sa općinom, a nešto i sa policama koje imamo od strane pontona. Općina Medulin radi na uklanjanju izgorjelih plovila s javne površine, naglasio je načelnik Medulina. Razgovaraju sa privatnim poduzetnicima iz Medulina koji u industrijskim zonama imaju zemljišta gdje bi se privremeno deponirala izgorena plovila. Po dogovoru sa privatnim vlasnicima nekretnina, odnosno s poduzetnicima, kada reguliramo te međusobne odnose, odmah će biti plovila uklonjena. Mi očekujemo da će se plovila ukloniti što prije, znači u narednih 7 dana da plovila odu sa ove površine, zato jer nije ovo razglednica koju kao općina Medulin želimo slati u svijet. Rečeno je i kako će se ove nedjelje, 2. lipnja, održati ekološka akcija lokalnog ronilačkog kluba koji će očistiti podmorje. Sad će biti ekoakcija jer morate znati da sva ta plovila su bila na dnu mora i to bi se moralo počistiti. To je neka vrsta onečišćenja, pa ćemo vidjeti kako ćemo dalje. Međutim, ono što je rekao ravnatelj, čim bude zadnje plovilo izašlo van, mi ćemo ukloniti brane jer smatramo da više nema potrebe da one stoje u moru. Evo, a ovo će se riješiti, kako je rekao i načelnik i kako je rekao ravnatelj, u što kraćem roku da se makne od ovuda zbog tog smrada da ne šteti. Što se tiče službenog uzroka požara, istraga je još u tijeku. Poznato je tek da je požar nastao zbog plamena otvorenog tipa iz nepoznatog izvora s jednog plovila.